Agrokor non stop pleše i na geopolitičkoj pozornici. Iako svi tvrde da je ovdje riječ samo o novcu, muka po ruskim investitorima koji ulaze, izlaze, pa djelomično opet ulaze u tu priču, sluti da su ulozi puno veći od nekoliko stotina milijuna eura. Danas novi obrat. Ivan Vrdoljak. VTB banka je odlučila, a agencija Reuters objavila da je spremna za novi kredit Agrokoru. Vijest stiže dan uoči vjerovničkog vijeća kompanije, na kojem će se znati tko je sve zainteresiran sudjelovati u kreditu od 480 milijuna eura, što su dosad potpisali samo Zagrebačka banka i jedan američki fond. Većina tog novca još nije ni stigla u Toranj, a neki se već pitaju. Što se čeka sa isplatom dugovanja prema malim i dobavljačima? Tvrde da Agrokor kasni s isplatom 30 milijuna eura za male domaće dobavljače. I ne samo to. Jedan od najvećih uvoznika da postaje Agrokor, odnosno Konzum, a naročito na području uvoza jabuka, uvoza jaja i mliječnih prerađevina. Obje prozivke iz koncerna su istog trenutka demantirali. Tvrde, dug će malima vratiti sukladno dogovoru do kraja srpnja, a podsjećaju i da je 90 i više posto voća, povrća i jaja na njihovim policama domaće. Još jednom odbijam bilo kakvu izjavu ili imputiranje Agrokoru kao tvrtci, a prvenstveno Konzumu koji se time bavi, da je generator uvoza svježeg voća i povrća, jaja, jabuka i mliječnih proizvoda. Na stranu najveće hrvatske tvrtke stao je i ministar. Još uvijek je Konzum taj koji kupuje najviše hrvatskih proizvoda, ali eto, molim vas, otiđite danas u strane trgovačke lance pa vidite koliko tamo ima hrvatskih proizvoda. U prva tri mjeseca Hrvatska je poljoprivrednih i prehrambenih proizvoda uvezla za 620 milijuna eura, 38 milijuna više nego u istom razdoblju lani. No pritom je izvoz od 418 milijuna eura rastao brže, i to za 39 milijuna. Možemo zaključiti da nije problem ako raste uvoz, pogotovo ako izvoz raste bržom dinamikom, i upravo o tome trebaju težiti domaći poljoprivrednici, da se okrupnjivanjem i povećanjem efikasnosti budu sposobni izaći na strana tržišta. Kriza u Agrokoru, dakle, barem za sad, nije poremetila hrvatsku robnu razmjenu.